meni je dosadno, ništa mi se ne da. Ali kad imam motivaciju, sve mogu napraviti. Kad imam udrugu, sve mogu napraviti. Vikend je. Putujem prema gradu. Kroz prozorsko staklo pažnju mi privlači prekrasan izlazak sunca. Uzimam mobitel. Volim fotografirati. Arhitekturu, prirodu, životinje, more, planine. Kao osoba sa iskustvom invaliditeta, količar, najčešće putujem prilagođenim kombi vozilima. Upravo taj pogled s visoka dok se voziš u kombiju pruža još više veličanstvenih prizora i doživljaja. A fotografiranjem, kao da postajemo još svjesniji svoje okoline, stvaraju se uspomene koje uvijek iznova čovjeka vraćaju upravo u taj poseban trenutak i osjećaj kojem su fotografije nastale. Koliko bi sakala da god upadam vjeno žito da ne inkluzijada. No svega možem samo da ga naslikam bojca na tangata. Bidejki je se tu svojame osameni na ovoj sve. Treba da se razbudi svista kaj lugeto. Дека виножитата на инклюзијата се прави само ако има сплотеност во различностите. И една за секогаш треба да не разбирате. Дека и ние имаме право да едно не се манувате светлина во овој живот. Секој од нас со посебна светлина зрачи силно. Ве замолуваме да ги отворите срцата и да не примите во виножитото на инклузијата. И ние имаме еднакви права, кои треба да ги почитувате. Бидејќи секој од нас со различна боја зрачи. Борбеност и пркост за подобра иднина, за подобро утре. Обојте го светот, во бојте на инклузијата. Прифатете не, еднаквост и еднакви права за сите. Thank you.
обичам и да чета. Ами най-различни видове, предимно исторически неща. Обичам и обичам историята още от пети клас. Също с пети клас заобичах историята. Всякаква история. Но аз повече, само че аз повече обичам антична история, средновековна, отколкото по принцип. Обичам да чета и книги, романи, но предимно история. Да, това. А във връзка с сега, във връзка с посещение в Македония, ние сме на фестивал. Културен клуб трябва да покажем умение. Тоест, трябва да покажем какво можем. И във връзка с това, по случай по фестивала сме на посещение в Македония, по принцип от поне 4 дена, в който трябва да представим свой рисунок. Преди да домесна, аз ще мине доста бил от Дракон и оттам знам, че Дракона ме закриля и ме подкрепя. Ела, това харесвам да Дракон е. И Дракона ме закриля и ми носи късмет на Дракона. И ми харесва да ми викат не Ради, а Дракон да ми викат. Да. Хвала, Драгоне! Катедрали, Ландската да. Катедрала, рисува също така лодките на Жантрой, Импресия, Изгрев и други картини, които сега не мога да е. Импресионизма и така, натюрмор също обичам да рисувам и обичам да рисувам животни някой път, анимализъм. Браво! Малко... Thank you.
jel može tebe neko da nauči da se raduješ ili da budeš tužna? Ne. Hm? Ne. To moraš sam da osjetiš kad si tužan, kad si srećan. To moraš... Ne, emocije su uvijek po meni najvažnije u životu, da imaš emocije prema nečemu. Da. Željkice, imamo tvoj rad ovdje. Šta je to na tvojoj slici? Da. A? Sve što se vidi, a što se ne vidi. Kao što je srce i duša. U početku art radionice sam bila nesigurna da li ću moći da predajem, jer nikome nisam predavala kako da crtaju ili slikaju, pa sam se pripremala što ću da im predajem. Prve radionice koje smo imali su prošle dobro, ali sam primetila da ne mogu da urade otprilike kako sam im rekla. Moram da pokažem deo po deo kako da nacrtaju kucu ili cvet, tako nešto. Pa sam počela da prestajem da ih učim kako da crtaju anatomiju tela i razne druge stvari. I pustila sam ih da slikaju kako oni mogu. I tu sam primetila njihove stil slikanja. Neki crtaju razni oblici da izgleda kao šuma, dok drugi crtaju puno srce i cveće. Njihovi i moji radovi su bili prikazani na art zoni i svi su radili svoje radove super. Kad radimo neku temu koju nismo preradili, ja ih obično pitam da li im treba neka pomoć i pomognem im ako ovo traže, ako ne znaju nešto da nacrtaju i pitaju me, ja ću da im tu pomognem. I meni art radionica znači tako što mogu da pomognem nekome i da pravim nove prijatelje. Može malo mesto. Hvala svima. Jel ti bilo teško da radiš sa drugarima? Ne toliko. Bilo je super i zabavno. Odlično ste bile. Nadam se da smo lepo džuskali uz našu vesmicu, a sada krećemo sa predstavom i molim naše male drugare da se sklone da bismo se vidjeli. Izvinite ko mi po. Samo malo. Da li si ti, Jocko, očekivao da će tvoja plava devojčica biti izabrana za logo? Ne. Ne? Ne. Pa kako se osjećaš? Super. A možeš da zamisliš sad gdje će plava devojčica sve biti? Gdje može da se nađe ta plava devojčica kao logo? A? Dobro. Na svesku, na majicu, torbu. Bravo. Super. Super. Hvala. Smislio sam kako da nacetam, da obojim, nacetao i obojao sam. I dobio nagradu. I presjećao sam, osjećam se fenomenalno.